Nalazimo se u tunelu Grič, kroz koji smo došli kroz ulicu Mesničku i on je nastao za vrijeme Drugog svjetskog rata kada je Hrvatska bila dio NDH. Ovo je jedan od brojnih tunela i prolaza koji spajaju povijest Zagreba i on je koristio se kao svorište. Nalazimo se na adresi Trg Katarine Zrinske 6 kod palače Dvjerce. Ta palača je dobila ime po malim vratima, kao što vidimo ovdje, i sredinom 19. stoljeća dospjela obitelji Vranjcani Dobrinović. Oporučno je palaču obitelj ostavila gradu, a danas služi protokolu gradonačelnika. Nalazimo se na Gradicu ili Griču. To mjesto je staro mjesto i nastalo je 1242. godine kada je Bela IV. Potpisao Zlatnu bulu. Na ovom mjestu se nalazi najviše znamenitosti u gradu Zagrebu. Grof Janko Drašković rodio se u 18. stoljeću u Zagrebu. Bio je jedan od najbistrijih hrvatskih preporoditelja u to vrijeme. Rodio se 1770. a umro 1856. u Zagrebu. Do 1848. je bio prvak Narodne stranke, potaknuo je Ilirsku čitaonicu, te kasnije 1838. godine osniva i od 1838. godine je tad bila ta knjižnica žarište hrvatskog preporoda. Ljudevit Gaja, rođen u Krapini, bio je prvi vođa, među prvim vođama hrvatskog narodnog preporoda u prvoj polovici 19. stoljeća. Osnovao je hrvatski pravopis na Štokovskome i uveo diokritičke znakove. Đulapio su u hrvatskoj povijesti, u hrvatskoj književnosti i njenoj povijesti proglašen ljubavnim romanom u stihovima, međutim to nije u potpunosti ispravno. Premda između Đulapija i različitih romana iz vremena romantike postoje srodnosti, oni se nalaze u cjelokupnom ugođaju, a ne u kompoziciji. Počeši pisati pjesme Ljubici, brat nije mogao znati kako će to završiti. Tako Đulapija ne možemo shvatiti romanom, nego zbirkom povezanih ljubavnih pjesama. Anton Mihajlović, osim samo što je bio razni i pravnik i sve što završio, najveću slavu je postigao sa time što je napisao našu hrvatsku himnu Hrvatska domovina ili po našim današnjici riječima Lijepa naša. Prvi put izdana 1835. u desnom izdanju u Danice Hrvatske, 1861. u glazbi Josip Runjanin i 1891. postala hrvatska himna. Dobar dan, ja sam Jakub Buljanović. Ovdje iza mene je Hrvatski sabor i samo ću vas nakratko podsjetiti na važnost hrvatskog narodnog preporoda i Ilirskog pokreta. Oboje traju od 1813. odnosno od 1830. do 1874. godine. Pripremno razdoblje traje od 1813. do 1829. godine. U tom periodu hrvatski narodni preporod još nije počeo. Tek izlaskom Gajeve kratke osnove horotsko-slavenskog pravopisanja 1830. godine počinje početni period. Traje od 1830. kao što sam malo prije spomenuo, sve do 1834. godine, nakon čega kreće razvijeno doba. Ono traje od 1835. do 1842. U tom periodu preporod je na najjačem stanju, vrhunac. Nakon toga završava Ilirski pokret. Završava zabranom ilirskog imena od strane Bečkog dvora 1843. I taj period traje od 1845. godine. U periodu kada je izraslo ilirsko ime i prevlast hrvatskog imena, znači baš hrvatski narodni preporod, to je period od 1846. do 1874. godine. Time završava hrvatski narodni preporod. Nalazimo se ispred Hrvatskog sabora i ovdje se svaki dan održavaju mnogi govori. Ali svakako najbitniji je onaj Ivana Kukuljevića Sakcinskog, zato je se prvi puta pričalo na hrvatskom jeziku. On je također poznati povjesničar i književnik. Njegovo najznačajnije djelo je Juran i Sofija.
Nalazimo se na Gornjem gradu. Što je zanimljivo oko ovog mjesta je to da je ovdje živio jedan od velikih hrvatskih preporoditelja, Dmitrija Demeter, koji je napisao dva važna djela u hrvatskoj povijesti. Napisao je Grobničko polje i Teutu. Grobničko polje je ranoromantička poema koja govori o legendi Hrvata u bitci protiv Mongola koju su dakako Hrvati pobjedili. Motiv poeme bio je motiv krajolika i domoljublja, te se u dijelu govori o bitci dobra protiv zla. Drugo djelo koje je napisao bila je Teuta, to je drama o Ilirskoj kraljici koja je zbog tragične nesloge u državi doživjela propast naroda, propast države i propast i slobode naroda. Ako vas zanima pronalaženje njegove kuće tu na Gornjem gradu, kuća je žuta. Ja sam Andrej, vi ste informirani. Ja sam Frane Zidić i ovo nije kuća Ivana Mažuranića i danas ću pričati malo o njemu i njegovim djelima. Ivan Mažuranić rođen je u Novom Vinodolskom. Njegova najpoznatija djela su Osman i Smrt Smailage Čengića, s tim da Osmana nije on napisao, nego ga je samo nadopunio. To je jedan od poznatih ljudi zato što je od čistog puka uspio doći do pozicije bana Hrvatske. Uz to je imao i odvjetnički ured i postigao jako puno za nas. To je jedan od ljudi koji je ostavio najveći dojam u hrvatskoj umjetnosti i književnosti i zato ga moramo pamtiti. Ja sam Miran Šeremešić i danas ću vas informirati o djelu Smrt Smailage Čengića. Smrt Smailage Čengića napisao Ivan Mažuranić, hrvatski narodni preporoditelj. Djelo se sastoji od 5 dijelova, a to su Agovanje, Noć, Četa, Harač i Kob. Bitnije u ovome dijelu je to što se govori o tome kako su Crnogorci i Turci koji su se sukobili su dobili Crnogorci koji su, ih je bilo puno manje i u tom je bit. I naravno tema je, kao što sam i rekao, borba između Turaka i Crnogoraca. Pošto su Crnogorci pobjedili, umro je. Tu su iza mene djeca pa malo smete, nema veze. I što se tiče toga, Crnogorci su pobjedili i taj Aga Čengić je poginuo. Nalazimo se ispred Kamenitih vrata, jednog od najstarijih sačuvanih spomenika Staroga Zagreba, koji su i zaštićeno kulturno dobro Republike Hrvatske. Sagrađena su u 13. stoljeću, a svoj današnji oblik dobila su 1760. godine. Zanimljivost je da je slika Marije Bože od Kamenitih vrata neoštećena preživjela veliki požar 1731. godine. Također, Kamenita vrata vjekovječila su se u Šenojinom romanu Zlatarevo zlato iz 1871. godine. Tu je ulica Krvavi most koja je poznata po tome što je spajala Gradec i Kaptol. Znači, tu je bio Krvavi most u 14. stoljeću i zove se Krvavi most zbog mnogih bitki koje su se držale između Gradeca i Kaptola. Na dobar dan, nalazimo se kod Manduševca koji postoji jedna legenda u kojoj je hrvatski ban išao sa svojim vitezovima na put. I išli su putem i došli su do ovdje, a putem su umrli njegovi vitezi od žeđi. I on je jedini preživio i vidio je ovdje zlatokosu djevicu koja je imala vrč u ruci. I nije mogao odoliti i htio je popiti vode, ali djevica mu je rekla da ako popije vode, ostat će ovdje zauvijek. I nije mogao odoliti i popio je vodu i ostaje ovdje zauvijek i oženili su se.